zamolit za pomoć u ovoj stvari koju sam jučer na aktualnom satu kao zadnje pitanje uputio predsjedniku vlade gospodinu Andreju Plenkoviću otvoreno pismo. Ta tema koju sam u tom pismu, ako čitat ću ga i poslije ga možete dobiti vi novinari, je višlja i od mene i od gospodina Plenkovića i od gospodina Milanovića i gospodina Jandrokovića. To je tema koja je trebala biti odrađena davnih dana, a nažalost nije odrađena. Nije odrađena od 2021. godine kad je presuda na Haškom sudu donešena dvojici obavještajaca srbijanskih Sinatroviću i Stanišiću. To se radi zbog ljudi, to radi u stvari zbog ljudi, zbog logoraša koji su prošli pakao srpskih logora, to radim zbog hrvatskih branitelja, to radim zbog ljudi koji su se borili za ovu državu, a država ih je na kraju ostavila i prepustila samoj sebi. To radim zbog ljudi koji su izvršili suicid preko 3000 hrvatskih branitelja, da njihove obitelji bar dobiju presudu da se zna tko je kriv i zbog čega su ti ljudi poginuli i od koga su poginuli, tko ih je ubio i zašto. Evo, sad ću vam pročitati to otvoreno pismo koje sam jučer pročitao na aktualnom satu gospodinu Plenkoviću. Nije dugo, 5 minuta, mislim da ti ljudi zaslužuju 5 minuta pažnje hrvatske javnosti. Otvoreno pismo premijeru Plenkoviću povodom ponovnog aktualiziranja agresorskih ratova u Europi i prigode ispravljanja propusta naplate ratne odštete od agresorskog djelovanja Republike Srbije na Republiku Hrvatsku. Poštovani premijeru Republike Hrvatske, gospodine Andreju Plenkoviću. Više puta sam, kako u javnom prostoru, tako i u Saboru i vašoj vladi, pa i vama osobno postavljao pitanja plaćanja ratne odštete Republike Srbije, Republici Hrvatskoj za počinjene ratne štete i zločine na koje ona ima pravo prema presudi Haškog suda. Nažalost, nikad nisam dobio zadovoljavajući odgovor ni shvatljivo objašnjenje za takvo nečinjenje. Posljednja 2 mjeseca svjedočimo ruskoj agresiji na Ukrajinu, u kojoj se po djelomično sličnom scenariju relativizira pravo na obranu i suverenitet jednog naroda na priznatim međunarodnim granicama. Pratimo kako cijela Europa i demokratski zapadnoevropski krug bezrezervno osuđuju agresiju jedne države na drugu, te na razne načine potpomažu državu Ukrajinu u obrani vlastitog suvereniteta, uvode sankcije Rusiji, ali i najavljuju i istražuju mogućnost konkretne pravne osude takve agresije, osobito naplate štete od agresorske države. Budući da je Srbija bila prisiljena osuditi agresiju Rusije na Ukrajinu, ali se još uvijek nije pridružila evropskim sankcijama prema Rusiji, svojom nedosljednom politikom ponovno pokazuje svima u Europi kakav je narav njihove politike, potencijalna opasnost za Europu, pa i stalni faktor nestabilnosti koju je Hrvatska platila osobito visokom cijenom. Iz političkog diskursa svih političkih opcija Republike Srbije jasno se očituje apsolutan nedostatak osude za zločine koji su počinili prema Republici Hrvatskoj. Za takvu politiku lijek može biti samo jedan, plaćanje ratne odštete. Samo je to lekcija koja bi naučila i znala svaka politička garnitura i jedino to garantira podizanje svijesti da se svaka počinjena šteta drugoj državi mora nadoknaditi. A taj lijek je već izrečen Haškom presudom iz 2021. godine protiv nekadašnjih čelnika službe državne sigurnosti Srbije Jovice Stanišića i Franka Sinatrovića zbog zločina nad nesrpskim stanovništvom 1992. godine u kojoj se eksplicitno i jasno navodi mogućnost tužbe za ratnu odštetu na koju imaju pravo hrvatski logoraši zatočeni po srpskim logorima. Razborito je vjerovati kako bi u ovoj konstelaciji političkih sklonosti sankcioniranja agresorskih ratova na tlu Europe ta jasna agenda politike Republike Srbije, politička Europa osobito bilo sklona i poduprijeti takvu inicijativu. Europa od Hrvatske sada može napraviti jasan primjer
na kojom će posljedicama ratne agresije učiti i ruski agresor koji čini zlodjela u Ukrajini, kao i svaki budući agresor na teritoriju starog kontinenta. Osim političkog i mirotvornog učinka ovakvih pravnih koraka, to bi ujedno bilo i moralna zadovoljština za sve hrvatske branitelje, za sve hrvatske logoraše, gradove i sela koje je agresor rušio, pa u konačnici i za sav hrvatski narod. Ovim otvorenim pismom pred cijelom hrvatskom javnošću još jednom vas pozivam na hitno pokretanje međunarodne sudske tužbe za ratnu odštetu od strane agresora u Domovinskom ratu. Pozivam vas da u ime hrvatske vlade sastavite najbolji pravni tim koji će na Međunarodnom sudu u Hagu podići realnu, suverenu i kompletnu tužbu protiv Republike Srbije za agresiju na Hrvatsku. Hrvatska, ali i svjetska povijest, mora jasno pamtiti tko je bio agresor u našem obrambenom Domovinskom ratu. 30 godina nakon rata, svoje mrtve civile i svoje mrtve branitelje, mi još uvijek vadimo smrcilišta i smetlišta poput onih u Bogoti i Petrovačkoj doli, a i dalje nemamo adekvatnu međunarodnu presudu koja će nedvojbeno definirati i udžbenike povijesti zauvijek zapečatiti tko je bio agresor, a tko žrtva. Poštovani gospodine premijeru, jednom prilikom ste mi osobno odgovorili kako je za vas iznimno bitno da istina o Domovinskom ratu u Hrvatskoj, ali i međunarodno, nije nigdje upitna. Dokažite djelima svoje riječi. Na vas računa preko 20.000 hrvatskih branitelja i civila koji su prošli kroz srbijanske logore. Na vas računa preko pola milijuna bivših prognanika koji su bili, ostali bez svega. Na vas računa pravda nevinih. Na vas računa istina o bespravnosti. Ako to sada ponovno propustite učiniti, uvjeravam vas da će to povijest pamtiti kao najveći propust svih vaših mandata koje vam je hrvatski narod povjerio. Ako ne iskoristite ovaj povijesni trenutak, nakon kojega će biti puno teže ponovno senzibilizirati svjetsku javnost i političke čimbenike, smatrat ću vas posebno odgovornim.